U stanu u novogradnji stvaramo dom za četveročlanu obitelj. Na zahtjev klijenta moramo osigurati dvije dječje sobe, pa krećemo s osmišljavanjem idejnog rješenja. Prema novom tlocrtu, istočno krilo rezervirali smo za djecu i prilagodili ga potrebama budućih stanara. Rušenjem dijela zida dobili smo dvije manje sobe i zajednički predprostor koji će im služiti kao prostor za igranje. Kako bi im osigurali iste uvjete za rad i odmor, zrcalnim tlocrtom riješili smo obje prostorije. Kako bismo maksimalno iskoristili svaki centimetar prostora, odlučili smo se za namještaj po mjeri. A razliku između soba naglasit ćemo tek korištenjem različitih boja i intervencijama na zidovima. Za oslikavanje zida odabrana je siva nijansa poliflorove boje, dok materijale za namještaj i krevet tek treba odabrati. Kod izrade dječjih soba od izuzetne važnosti su mehanizmi, to jest okovi, koji omogućuju da se to sve kvalitetno i pouzdano i dugo vrijeme otvara, zatvara. Također bitno je da to bude sigurno, jer tako na primjer spojnica gras sa takozvanim soft closing zatvaranjem sprječava da eventualno neki dječji prstići ostanu i da se ozlijede. Također imamo i kod spojnice se isto pazilo da nema mogućnosti da nigdje neki mali dječji prstić uđe i da se ne daj Bože ozlijedi. Nastavno na taj odabir kvalitetnog okova, isto je za dječje sobe bitan i odabir kvalitetnog materijala. Tu je idealan bio Mirjanin izbor PET mata, jer je to materijal koji je dugotrajan, otporan na takozvane packe, otiske prstiju, otpora na sitne ogrebotine i sigurno će dugo vremena dječja soba biti lijepa i kao da je nova. Prema odabranim materijalima izrađena je 3D vizualizacija i radovi su krenuli. Zidovi su gotovi i sve spremno za montažu namještaja. Jedna soba namijenjena je djevojčici i tu smo na zid smjestili pruge. Druga soba namijenjena je dječaku i kod njega smo istom bojom oslikali planine, dok je zajednički prostor za crtanje po školskoj ploči oslikan u obliku kućice. U sad već jasno različitim dječjim sobama, zahvaljujući zidnim bojama, nastavljamo s montažom namještaja. Na redu su kreveti iz Perfecta Dreamsa, koje moramo smjestiti u prostor prije ostalih elemenata. Evo i u ovoj sobi, znači krevet će se osloniti ovdje na ovaj tu oslikani zid. Uzglavlje dolazi na ovoj strani. Evo, ostavljam vam nacrte pa vi krenite. U međuvremenu, za zajednički prostor stigli su dvosjed, dječji stolić i stolci, a u sobama se nastavlja montaža ormara. U tijeku je montaža namještaja u dječjim sobama. Ormar je izrađen od bijelog PET mata, iznimno će se lako održavati i trajati dugi niz godina. Iza kreveta doći će sanduci za spremanje posteljine od drvenog dekora, a na suprotnoj strani od istog materijala postavit ćemo pozadinu radnog stola. Radne stolove i ormar smjestili smo uza zid kako bismo otvorili središnji dio prostorija. Tako smo budućim učenicima omogućili da nesmetano rade školske zadatke uz pregršt prirodnog svjetla. Naposljetku ćemo sve ispuniti razigranim detaljima. Sobe su gotove. Iako je tlocrt zrcalni, razliku čine boje i materijali. S obzirom da su djeca još uvijek mala, odabrali smo uz postojeći krevet i uzglavlje od kreveta nokturno. Oni trenutno služe kao zaštita. Kada djeca porastu, to možemo bez problema maknuti. Ova soba je cijela u pastelnim tonovima, tako da će odgovarati bilo kojoj dobi djeteta. Brat i sestra sada mogu nesmetano uživati u svojim sobama, a za zajedničku igru poslužit će im dnevni prostor.